2005. godine otvoreni su pregovori. Završeni su u lipnju 2011. 2012. godine u siječnju održan je referendum koji je naravno i većinski hrvatski narod, hrvatski građani, podržao članstvo u Europskoj uniji, a time potvrdio i one odredbe ugovora o pristupanju Hrvatske u Europsku uniju koje uključuju i članstvo u europodručju u trenutku kada Hrvatska za to ispuni kriterije. Podsjetit ću, tadašnji saziv Hrvatskog sabora je konsenzualno, čini mi se, samo jedan suzdržani glas nakon referenduma ratificirao, potvrdio ugovor o pristupanju kojim smo postali članica Europske unije 1. srpnja 2013. godine, a time i ambiciju Hrvatske da postane članica europodručja. Podsjećam još pomoć kao svojevrsni vodič svim gospodarskim subjektima da se na vrijeme prilagode za uvođenje eura. Da podsjetim, u našem planu zakonodavnih aktivnosti više od 70 zakonskih prijedloga koje će Vlada tijekom ove godine uputiti na usvajanje Hrvatskom saboru odnosi se i vezana je za uvođenje eura. Dakle, riječ je i o ispunjavanju kriterija, riječ je i o pripremi gospodarstva, riječ je o pripremama za tehničku, fizičku zamjenu kune eurom, ali isto tako i o vrlo značajnom i veliko zahtjevnom zakonskom procesu. Cilj je da ta prilagodba ide nesmetano, neprekidano i da omogući učinkovito funkcioniranje gospodarstva, da se građani na vrijeme informiraju, kao i gospodarstvo, kao i svi državni sustavi, i da očekivani ulazak Hrvatske u europodručje, a to je 1. siječnja 2023. bude obavljen na korektan i pravilan način. Zakonodavnih aktivnosti. Dakle, mi moramo u sljedećih nekoliko mjeseci osvijestiti sljedeće. Prvo, danas godinu dana, dakle, danas je to i 17. siječnja, jedino platno sredstvo u Hrvatskoj je euro. To je vrlo važno da shvatimo blizinu okončanja ovoga procesa. Dakle, danas godinu dana, da budemo išli u dućan, plaćat ćemo isključivo euro. Glavni principi ovoga zakona, dakle, uređenje pravnog okvira, zamjena gotovog novca, opskrba gotovog novca eura, dakle svih subjekata, konverzije kredita i depozita i posebno važno zaštita potrošača. Vrlo važan aspekt ovoga zakona. U kom pogledu? U pogledu načela zabrane neopravdanog povećanja cijena. S tim na umu, plan je da se od početka rujna ove godine, od tog momenta istaknu cijene već tada i u eurima i u kunama. Dakle, da proces senzibiliziranja građana javnosti na euro krene i prije nego što se uvede euro. Dakle, otprilike datum koji u ovom trenutku imamo, to je čini mi se 1. ponedjeljak u rujnu, to bi trebalo biti 5. rujna, od tog trenutka i do tada se svi akteri trebaju prilagoditi da istaknu cijene i u eurima u kunama. Želimo da ovaj proces bude jednostavan i da prođe bez troškova za građane. Što pod time podrazumijevamo? Podrazumijevamo da pozovemo građane već sada, da oni koji imaju gotovi novac, dakle kune koji ga drže kući, a stručnjaci će reći koliko prilike misle koliko gotovog novca ima kod samih građana, da ga već sada polažu na svoje račune u banku. Dakle, to je najjednostavniji način. Zašto? Jer će se trenutkom prihvaćanja eura sve ono što je u kunama, u bankama, automatski pretvoriti u euro. Dakle, tu za građane nema nikakvog dodatnog posla, riječ je o automatizmu koji će se dogoditi sam u sebi. Da bismo uz ovo isticanje cijena od 5. rujna do naravno kraja ove godine omogućili građanima da taj osjećaj usporedbe traje još duže. Cijene će još godinu dana, dakle cijelu 2023. biti istaknute i u kunama i u eurima. Taj proces
senzibiliziranja i razumijevanja koliko nešto u kunama, koliko nešto u eurima, u smislu istaknutih cijena, trajat će od početka rujna ove godine do kraja 2023. Dakle, 16 mjeseci. Element koji je izrazito važan, a to je da nema troškova za građane prigodom zamjene gotovog novca kune u euro. Cijeli idućih godinu dana, dakle idućih godinu dana od 1. siječnja 2023. do 31. siječnja 2023. svi će moći i u bankama, i u Hrvatskoj pošti, i u FINI mijenjati kune za eure bez naknade. Dakle, mogu ih ili položiti u banku još cijelu 2023. ili doći u banku, dati kune i za njih dobiti euro. Dakle, godinu dana je proces tranzicije u okviru kojega, nakon što smo uveli euro, nakon što je euro, valuta u kojoj plaćamo, mogu još kune položiti u banke ili u HPB, u Hrvatsku poštu, ili u FINI. Dodatni element koji je također bitan, nakon tog roka, neograničen, dakle zauvijek, kogod zaboravi, ko ne bude primijetio da se ovaj proces događa, moći će svoje kune isto tako donijeti u Hrvatsku narodnu banku i promijeniti ih i za 5 godina, 10 godina u euro. Besplatno. Novčanice. Govorimo o novčanicama, ne o kovanicama. Dakle, o novčanicama. Ako negdje neko nešto zaboravi i sjeti se 2035. moći će doći u Hrvatsku narodnu banku temeljem ovoga zakona i zamijeniti te kune za euro. Dakle, cilj je jednostavnost, cilj je bez dodatnih troškova na vrijeme iskazati cijene uz određene iznimke koje su predviđene u ovom zakonu, koje su, kada vidite, vrlo logične, ali o tome će više govoriti ministar Marić, da naši građani uz zaštitu potrošača krenu u proces koji se zove prilagođavanje za zamjenu hrvatske kune eurom, a zbog članstva Hrvatske u europodručju.